Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović s izaslanstvom iz Hrvatske završila trodnevni službeni posjet Iranu, kojemu je glavni cilj bio jačanje političkih i gospodarskih veza s tom zemljom. Mostov zastupnik Miro Bulj za zlouporabu položaja i ovlasti prozvao bivšeg ministra poljoprivrede Tihomira Jakovine zbog vijesti da je Europska komisija Hrvatskoj stopirala isplatu poljoprivrednih poticaja. U sklopu akcije Hrvatska volontira, ekipa podmlatka Crvenog križa osnovne škole Stjepana Antolovića iz Privlake u Vinkovačkoj pješačkoj zoni izvela pokaznu vježbu prve pomoći. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobra vam večer. I tijekom današnjeg dana aktualne su teme uglavnom svele se na prepirke vladajućih i oporbe preko medija. A suzdržan nije ostao ni bivši predsjednik Mesić koji je pred novinarima reagirao na ukidanje ureda bivšeg predsjednika. Sastali su se HDZ-ovci. Danas su naime održali sjednicu predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice, sjednicu Nacionalnog vijeća HDZ-a, a zatim i sjednicu Središnjeg odbora HDZ-a. Prije sjednice šef najveće hrvatske stranke Tomislav Karamarko odgovarao je na pitanja novinara, pri čemu je kazao kako u njegovoj stranci nema podjela, a da će oporba završiti u paklu. Mostov zastupnik Miro Bulj je za zlouporabu položaja i ovlasti prozvao bivšeg ministra poljoprivrede Tihomira Jakovinu zbog vijesti da je Europska komisija Hrvatskoj stopirala isplatu poljoprivrednih poticaja u iznosu od 2,2 milijarde kuna, dok Jakovina uzvraća kako je ponosan na sve što je radio, a Buljev istup smatra klasičnim primjerom odvlačenja pozornosti s aktualnih afera. Alarmantna je vijest da je Europska komisija stopirala isplatu poljoprivrednih poticaja u iznosu od 2,23 milijarde kuna. Novac ključan za opstanak domaće poljoprivrede i sela stavljen je na kocku. Zahvaljujući bivšem ministru i njegovim suradnicima, ustvrdio je Bulj u Saboru nakon zatražene stanke pozivajući se na nalaz revizije Uprave poljoprivrede i ruralnog razvoja Europske komisije, u kojem se navodi da je Europska inspekcija našla niz nepravilnosti u hrvatskim projektima koji su dobili potporu za Jakovinina mandata. Iransko-hrvatski gospodarski forum okupio je u Teheranu više od 200 iranskih i hrvatskih gospodarstvenika i ponudio novu razinu optimizma za buduće gospodarske odnose dviju zemalja. Posjet izaslanstva gospodarstvenika zamišljen je kao uspostavljanje okvira za suradnju koja bi prave rezultate trebala dati na srednji i dugi rok, no prvi poslovi hrvatskih tvrtki u Iranu su na pomolu. Iran je širom otvorio vrata hrvatskim tvrtkama i na nama je da to iskoristimo, poručio je predsjednik Hrvatske gospodarske komore Luka Burilović. Ministar gospodarstva pak Tomislav Panenić je rekao da je s dijelom izaslanstva posjetio dvije najveće iranske autotvrtke te da su pokrenuti kvalitetni razgovori. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović završila je tijekom boravka u Teheranu trodnevni posjet i susrela se s gotovo svim najvišim iranskim dužnosnicima, no naglasak njezina posjeta ipak je bio na gospodarstvu. Potpisana su dva sporazuma o suradnji, održan iransko-hrvatski gospodarski forum, a predstavnici hrvatskih tvrtki ostvarili su brojne kontakte s iranskim kolegama. I politički aspekt posjeta također na kraj trodnevnog službenog posjeta ocijenjen je vrlo povoljno. Također smo razgovarali i o drugim temama, kao što je zajedničko djelovanje u globalnim promjenama, nikad aktualnija borba protiv terorizma, ali i o migracijama. Tijekom sastanka imali smo i konstruktivnu raspravu o ekonomskim odnosima i mehanizmima suradnje. Uslijed niskih temperatura u travnju zabilježene su velike štete od mraza na voćnim vrstama kao i na vinogradima, no ipak nisu svi prošli tako loše. Primjerice, vinogradari iz udruge Vinogradara i vinara Srijem tvrde da je stanje u vinogradima ipak zadovoljavajuće, a to, kažu, mogu zahvaliti dobrom položaju svojih vinograda. I dok drugi razmišljaju o štetama, ovi vinogradari kažu da mraza u travnju nisu imali. S te strane ne bi trebali imati nikakvih zamjerki i onome gore i ovima, stvarno je ok.
mali šteta ima, ali da je neka katastrofa nije. Mi smo to imali prije nekoliko godina kada je stvarno bio ovaj vinograd devastiran. Obnovili smo, ove godine takih šteta nema. Stanje u vinogradu je sad zadovoljavajuće. Bez obzira na ove temperature nismo doživjeli tu nulu ili ispod nule da bi nas mraz oštetio. Ali ove niske temperature 0 do 1 smanjit će jednim dijelom urod, ali stanje je relativno dobro. Što njihovi susjedi baš i ne mogu reći. Dio Lovasa, Tovarnika, jedan dio Iloka, tamo je bilo problema, čujemo se svakodnevno, u nekoj smo koordinaciji i ova nas udruga veže, tako da smo mi ovdje to izbjegli i sretni smo zbog toga. Zahvaljujući dobrom zemljopisnom položaju, ovi vinogradari tvrde imali smo sreće i mraz nas je zaobišao. Iako se čini da je sve u vinogradima utihnulo, posla uvijek ima. Mi smo u vinogradu svaki dan, evo sad je upravo završilo pljevljenje, idući tjedan od ponedjeljka kreće uvlačenje, tretiranja su jako česta, tako da smo stalno u vinogradu. Ova mlada stručnjakinja, inače tehnolog u vinariji u Šarengradu, kaže da nakon ovoliko padalina ozbiljnim vinogradarima jest mjesto u vinogradima kako bi se spriječile eventualne bolesti. Svakako bi bilo dobro paziti, redovito pregledati i kontrolirati vinograde, pa da se ne bi pojavila plamenjača i naravno redovita zaštita protiv plamenjače i pepelnice. Isto tako, vrijeme prije cvatnje trebalo bi postaviti feromonske mamke da se prati let pepeljastog moljca koji pravi dosta štete u našim krajevima. Bolesti nema, dosta zdravo izgleda, uz pravu zaštitu i agrotehničke mjere, dosta je to dobro. Danas radimo četvrtu zaštitu, nema nikakvih simptoma, vinogradi su još uvijek zdravi. I još kada bi rodili kao i prošle ili pak pretprošle godine, nitko sretniji od vinogradara. Vinkovačka prometnica u ulici Nikole Todinca vapi za obnovom i to hitnom jer u lošoj formi. Sasvim slučajno, to je zabilježila naša kamera. Naime, u navedenoj ulici, neposredno prije križanja s ulicom Hrvoja Vukčića Hrvatinića, danas poslije podne se urušila asfaltna podloga, a otvorena rupa pričinjava veliki problem u prometovanju. Prema riječima obližnjih stanovnika, opasnost je to kojoj su svjedočili. Pa evo, sad sam stigao s posla kući i gledam, otvorim kapiju, čovjek se okreće, zavrtilo ga na cesti sa autom. Jel, plavi Renault Megane, otvrknem u ratka pa vidim, okrenio se dva krug, jedan skoro ga bacio na bok. Gledam šta se događa, čujem skiči sve vani, šta se dešava, mislim sudar. Gledam, čovjek psuje, digao ruke u zrak, propao cesta, asfalt. To je sad već drugi put u mjesec dana, već su jednom krpali to. Evo, možete vidjeti sami rupa, provalije, možete sad čuo. Vukovarski stanari u Županijskoj ulici broj 92 do 100, 118 i 122 od sada će moći više uživati u uređenim zelenim površinama oko svojih adresa, a u tome će im značajno pomoći alat doniran od strane grada Vukovara. Ljepšem izgledu grada, ali i sigurnosti građana doprinjeće i obnavljanje nerazvrstane ceste u Petrinskoj ulici gdje su radovi u tijeku. Visoka trava i neuređena zelena površina oko više stambenih zgrada u Vukovaru postaje prošlost, kao i stara kosilica. Stigla je nova, koja pali i radi bez pogovora. Pa znači nam puno, s obzirom da naša sredstva su pričuve dosta ograničena, a imamo velike popravke na zgradama. 170 vukovarskih stanara u Županijskoj ulici od broja 92 do broja 100, 118 i 122 muče razni problemi. Zbog praznih stanova, primjerice, imaju problema s grijanjem, ali i održavanjem zgrade. Prisutni su i problemi oko čišćenja i održavanja zelenih površina oko zgrade. Problem s alatom i održavanjem zelenih površina je riješen. Travnjaci ispred ovih zgrada odsa će biti ukras grada. Ovo je 10. donacija u zadnje dvije godine u vrijednosti od nekih 5.500 kuna, gdje smo evo stanarima donirali kosilicu i trimer kako bi sami pripomogli održavanju svog okoliša. Alat je stanarima donirao grad Vukovar, a uručio im ga je zamjenik vukovarskog gradonačelnika Marijan Pavliček. Pridonijet će ovo svakako ljepšem izgledu grada Vukovara, a ljepšem izgledu, ali i prvenstveno sigurnosti građana, pridonijet će i obnovljena nerazvrstana cesta u Petrinskoj ulici u Vukovaru, točnije u Borovu naselju. Kao i prošle godine, ove godine nastavljamo istim tempom. Ovo je 8. ulica koju saniramo tijekom ove godine. Petrinska ulica, dugačka 400 metara.
Izvođač radova je gradnja Osijek, a radovi, vrijedni nešto više od 620 tisuća kuna, trebali bi biti dovršeni za 2 tjedna. No, ne radi se samo u Petrinjskoj. Trenutno se izvode radovi osim u Petrinjskoj, Katarine Zrinske i Milke Trne na Lušcu, Stjepana Supanca i Cvjetno naselje na Sajmištu, je uskoro kreće Bartola Kašića. Nastavlja se tako prošlogodišnji trend kada je u Vukovaru sanirano 20 ulica. Ukupna ulaganja u komunalnu infrastrukturu u Vukovaru ove godine će biti 15 milijuna kuna, a planira se obnova oko 25 ulica. Održana je konstituirajuća sjednica Gradskog odbora HDZ-a pod predsjedavanjem predsjednika Gradskog odbora Mladena Karlića. Usvojen je poslovnik o radu Gradskog odbora HDZ-a Vinkovci. Izabrano je i predsjedništvo Gradskog odbora kojega čine 3 dopredsjednika, tajnik, organizacijski tajnik i rizničar. Za dopredsjednike su izabrani Ivan Bosančić, Kata Krešić i Vedran Čuljak. Za tajnika je izabran Gabriel Šokićić, za organizacijskog tajnika Elvis Kovačević, dok je za rizničara izabran Ivan Barbarić. Osim toga, kooptirani su novi članovi Mario Banožić i Grozdana Mauer. Govora je bilo o proteklim unutarstranačkim izborima, kako na gradskoj, tako i na županijskoj razini. HDZ još jedanput je pokazao snagu i jedinstvo, te i ovog puta formirao gradski odbor koji je zasigurno jedan od jačih u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Ovim putem gradski odbor se zahvaljuje svim članovima na provedbi unutarstranačkih izbora, a posebno je uputio čestitke novoizabranom predsjedniku županijskog odbora Draženu Milinkoviću. Istaknuto je to u priopćenju iz Gradskog odbora HDZ-a Vinkovci. U sklopu akcije Hrvatska volontira, ekipa podmlatka Crvenog križa osnovne škole Stjepana Antolovića iz Privlake u Vinkovačkoj pješačkoj zoni izvela je pokaznu vježbu prve pomoći na zorno prikazanim ozljedama. Mladi Privlačani svoje su znanje pokazali ponajprije na gradskom natjecanju Crvenog križa, gdje su osvojili prvo mjesto, potom pobjedom na međužupanijskom natjecanju, te 5. mjestom na državnom natjecanju mladih Hrvatskog Crvenog križa, održanom nedavno u Kninu. Ovi osnovnoškolci iz Privlake svjesni su da je pružanje prve pomoći u nesrećenoj osobi prvi korak u spašavanju nečijeg života. Da ih ništa ne može iznenaditi, a naučeno su iskazali na gradskom natjecanju mladih Crvenog križa u Vinkovcima, gdje su snage odmjerili s učenicima iz 23 osnovne škole i 7 srednjih. Bili su prvi. Nakon te pobjede osvojili su prvo mjesto i na međužupanijskom natjecanju mladih Hrvatskog Crvenog križa, Brodsko-posavske, Požeško-slavonske i Vukovarsko-srijemske županije, i samom tom pobjedom stekli su pravo sudjelovanja i na državnom natjecanju mladih Hrvatskog Crvenog križa. To natjecanje održano je u Kninu proteklog vikenda i na tom natjecanju naša ekipa osvojila izvrsno visoko 5. mjesto. Radilo se jako puno, uložilo se strašno puno truda i želim pohvaliti kolegu Saračevića koji je naučio tu djecu raditi. Ja s ponosom mogu reći da su djeca više nego odlična, jel, iako 5. mjesto u državi znači za čistu peticu. Mladi Privlačani svoje su sposobnosti predstavili na pokaznoj vježbi prve pomoći na zorno prikazanim ozljedama. Cilj ove vježbe bio je jasno zacrtan. Znači pokazati osobama, tu ovome ljudima koji budu ovdje se zatekli, kako pomoći ljudima koji su, znači možda imaju neke ozljede koje im ugrožavaju život, uglavnom kako pružiti prvu pomoć. Današnja pokazna vježba prve pomoći je u okviru obilježavanja tjedna Hrvatskog Crvenog križa, u kojem sva društva Hrvatskog Crvenog križa promotivnim aktivnostima naglašavaju svoju ulogu u zaštiti života i zdravlja. Ovakve vježbe često privuku brojne građane koji, gledajući što rade volonteri Crvenog križa, često na taj način ponavljaju već stečeno gradivo iz prve pomoći. Pa mogu vam reći da je to Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci provodi tečajeve prve pomoći za vozače i za građansko od 1970. godine. I za to vrijeme obučeno je preko 45 tisuća ljudi na našem području. Ta vještina i to znanje, dodao je nadalje Tomić, sigurno su pomogli u spašavanju mnogih života u Domovinskom ratu, kada je crta razdvajanja na ovom vinkovačkom području bila 70 kilometara. Stoga, kada je riječ o pružanju prve pomoći i stečenom znanju, sigurno nije na odmet svako malo ponoviti gradivo, jer nikada ne znate kada ćete biti u potrebi primijeniti ga.
Dakle, čuli smo već i u ranijem dijelu dnevnika, Europska komisija upozorila je Hrvatsku na nezakonitosti prilikom pokušaja dodjele potpora iz programa ruralnog razvoja u iznosu od 1.230.000.000 kuna. Sudbina provedbe projekata još se ne zna, isplata poljoprivrednih poticaja je stopirana, a aktualna vlast za sve optužuje bivšeg ministra poljoprivrede Tihomira Jakovinu. Na nepravilnosti su već mjesecima upozoravali iz udruge OPG-a Hrvatske život. Više o svemu tome govore večeras u aktualnom kolegice Željke Maloševac. Dnevnik je gotov, ostanite uz program Vinkovačke televizije. Hvala vam za pozornost i doviđenja.